Ovako, htjela sam vas pitati vezano, vlada je najavila u 1.4. nove mjere poklone, mogu recimo taj inflatorni pritisak smanjiti, poslodavci su pozdravili te mjere, što vi gledate vaše stajalište o tim mjerama? Stajalište je vrlo jasno, dakle, prvo i osnovno, mnoge od ovih grupacija koje zagovaraju i hvale su pod kontrolom HDZ-a i Andreja Plenkovića. Dakle, fenomenalan je danas naslov jednog lista koji kaže ohrabrujući trendovi, inflacija 11,9%, smanjuje se, fenomenalno, baš onako za zapljeskat i čestitat, samo 11,9 je inflacija, evo, pala je nešto manje od 2% u odnosu na onu rekordnu iz studenog i prosinca. Tako su jednako i ove priče. Znači, hvalimo se sa 6% porastom BDP-a, hvalimo se s porastom BDP-a per capita, hvalimo se evo sa ovim mjerama, međutim, neka stvar bude jasna, ja mislim da je ona normalnim ljudima, običnim ljudima, pod navodnicima u ovoj zemlji jasna. Ne postoje te mjere koje će izvući ovu situaciju. Ovu situaciju može izvući jedino okretanje ka proizvodnji, bilo da govorimo o poljoprivredi i OPG-u, bilo da govorimo o industrijskoj proizvodnji, nešto što čemu nismo svjedočili desetljećima i godinama i mandatima, također, nažalost, i u mandatima Andreja Plenkovića. Ne možete očekivati da će, kad vam se premijer hvali sa porastom BDP-a per capita, naravno, zanijeće činjenicu da nas više u državi nema 4 milijuna i 300 tisuća, nego 3 milijuna 800 tisuća i jednostavno kad dijelite tu brojku s BDP-om, matematički ona pokazuje porast po glavi stanovnika ili nas manje. S druge strane, hvali se s porastom BDP-a od 6%, ne govori, najplastičnije rečeno, da su jaja u prošloj godini bila 10 kuna, da su danas 20 i više kuna, da je ljetos benzin, gorivo na autoputevima bilo po 15 kuna, dok je nekada bilo po 11 i 12 kuna, ne govori da je šećer bio 5 kuna, da je danas 10 kuna, znači sve je otišlo čak i po 100 i 150%, nešto i po 30%. I mi se hvalimo s čime? BDP, ponovit ću ponovno radi javnosti, predstavlja zbroj ukupno proizvedenih dobara, finalnih dobara i usluga na razini svake države, odnosno u našem slučaju Republike Hrvatske. Ako sam ja kao proizvođač jaja prošle godine za svoja jaja, 10 svojih jaja koje sam proizveo dobio 10 kuna, a ove godine sam dobio 20 kuna, to je znači 100% povećanje, premijer se hvali sa 6%. I onda ide sa mjerama, naravno populističkim, uslijed silne represije koju ima prema gospodarstvu, ide i hvali se sa time, sa činjenicom da je podigao umirovljenicima mirovine za 4% ili pak plaće u javnom sektoru za 6%, karikiram. Međutim, što matematika je, ona je neumoljiva, ne možete joj pobjeći. U kontekstu evo današnjih ohrabrujućih vijesti od 11,9 inflacije, znači sve ispod tih 11,9, a i to je navučeno, jer je hrana i troškovi stanovanja puno viši, ne može vas izvući 4%. Znači, on je samo na PDV-u, na porastu cijene, iskompenzirao to što će dati. Znači, stvorili su okruženje, ne samo koje je koruptivno, nego koje vrši toliku represiju i prikuplja i stišće sve radišne ljude, sve gospodarstvenike, putem poreza država uzima novce i onda populističkim mjerama kupuje glasove. Međutim, u suočavanju sa svakodnevnim porastom cijena, oni će tu utakmicu izgubiti jer ljudi nisu blesavi. Ne možete vi ljudima prodati foru, dižemo vam mi nešto 4%, a svaki dan uđete u trgovinu, izbrajate se i oduzimate se kad se suočite s cijenama na policama, jeste svjesni da stvari nisu dobre i da nemate dovoljno u svome džepu ni u svojoj lisnici. I onda samo treba podsjetiti jer ljudi brzo zaboravljaju. Prije samo mjesec dana premijer i guverner Hrvatske narodne banke su nas uvjeravali kako je sjajno, kako se razvijamo, kako je stabilnost pred nama, kako do porasta cijena neće doći. A mi se nalazimo gdje? Da više naše plaće, mirovine apsolutno ne vrijede koliko su vrijedile iz mjeseca u mjesec, a ne u periodu i kontekstu godine, dvije ili tri. I bit će, nažalost, u ovim politikama sve gore.